u cijelome svijetu tako i u našoj domovini imamo velik broj djece koja su nesretna ostavljena napuštena po domovima nezbrinuta željna topline obiteljskoga doma ljudi koji će ih prihvatiti kao svoje željni majke željni oca željni prijatelja tako da evo sam postupak posvojenja i udomljenja je nešto predivno veličanstveno zasigurno neizmjerno bogu ugodno pa rekao bih čak možda i draže gospodinu od vlastitog djeteta iako je to ljudima često teško evo, prihvatiti da nemaju vlastito dijete biološko i primiti dijete nekih drugih roditelja u svoj dom ali kad bi malo otvorili svoje srce, svoj duh, mislim da bi bili presretni. Evo prije svega, oni bračni parovi koji, ja mislim ovdje uvijek i prije svega na kršćanske bračne parove, njima se obraćam, jer evo s njima nekako i molim za njihovo potomstvo, ali svakako im je potrebno imati u vidu i tu mogućnost koju toplo savjetujem. Smatram da kad bi posvojili dijete, i znam da je taj postupak dosta težak, ali ako se on ne započne u pravo vrijeme, u pravim godinama, zasigurno neće doći do posvojenja. Ali uz njega ovaj postupak udomljenja, koji je puno jednostavniji jer ne ulazi se u zakonske odnose s djetetom koje ostaje posve samostalno, a vi mu dajete dom u kojem ćete se brinuti za to djete, pokušati ga koliko možete usmjeriti, odgojiti i pustiti ga svojim putem da ide, evo ta dvije, te dvije vrste prihvaćanje rekli bismo tuđeg a možemo reći tuđeg djeteta a ne vlastitoga je nešto predivno evo toplo savjetujem svima a evo prije svega onim bračnim parovima koji nisu osjetili što to znači imati dijete da to učin na, na vrijeme da ne moraju čekati vlastito biološko dijete ono ako dođe bogu hvala dobro dođe ali i zasigurno se neće pokajati, vjerujem iskreno, da se neće pokajati što su evo nekom drugom djetetu koji će se zasigurno s time usrećiti, dali šansu, omogućili mu da ima vlastiti dom. Pa evo, molim vas, učinite taj korak ako ste negdje u mislima, u previranjima, učiniti to ili ne. Evo, ja vas toplo savjetujem da to učinite i Bog će sigurno biti milostiv i blagoslovit će tu vašu odluku. Boži blagoslov svima, oprostite ako možda s ovim previše zadirem u intimu nekih osoba, zasigurno nekih nemaju dobra iskustva i tako dalje, ali ako je to s Božim blagoslovom, sve će biti dobro. Bog živjeli.